Futsal Pula stanu investije u sklopu četvrtog kola SuperSport Hrvatske malo nogometne lige ugostila momčad Vrgorca, koja je u Pulu došla nošena pozitivnim rezultatom iz međusobnih dvoboja ove dvije momčadi. Zeleno-žuti su tri puta opisivali poraze protiv Vrgorca, pa je ovo bila prilika osvetiti se za izgubljene bodove, no nešto se ipak pitalo taktički odlično posloženu momčad nebesko-plavih. Izvještaj ćemo otvoriti dalekometnim pokušajem Dejana Moravca, koji je okušao svoje nišanske sposobnosti, a lopta je prohujala tik u samu vratnicu. Nešto precizniji bio je napad kasnije Španjolac Blaskez i slične pozicije, no lopta niti ovog puta ne trese mrežu gostiju. Treća je sreća za zeleno-žute ipak bila uspješna, Echavarria se lijepo oslobodio čuvara i pucao, a na njegovu radost lopta se odbija nazad u noge za udarac u desni kut gola i 1-0 na semaforu. Vrgorac je samo minutu čekao na prvu pravu priliku na susretu, koju je najbolje iskoristio kapetan Duško Martinac, tražio je Boškovića na drugoj stativi, a pronašao je Blaskeza koji autogolom donosi izjednačenje na susretu. Futsal Pula je potom preuzela inicijativu na terenu i spletom nesretnih prilika za goste, Kirevski u 12. minuti susreta nespretno zabio autogol nakon udarca Davida Mataje. Nedugo zatim, suci su sudili prvi deseterac na susretu, a odgovornosti na sebe preuzeo Manolo Bilić, koji je kroz noge zabio Mihaljeviću za 3:1. A do poluvremena je domaćin imao priliku i povećati vodstvo, ponovno je prekršaj napravljen, ovog puta na Danilu Moravcu. Alvaro Martinez istog je igrača uposlio da izvede izravan udarac sa 10 metara, a Mihaljević fantastično brani i to je bilo sve od prvog poluvremena. Drugi dio, otvaranje i snova za goste. Renaldi se poskliznuo i predao loptu Kirevskom, koji ga se u nastavku hladno otresao, dodao za Sesara koji odmah potom šalje povratnu i pišemo novi zgoditak na susretu. Šansu za povećanje vodstva imali su pulski gladijatori preko ovoljetnog španjolskog pojačanja Blaskeza, no Mihaljević se još jednom pokazuje kao neprelazna karika. No nešto se ipak pitalo i njegovog kolegu Roberta Gocija, koji je svojoj momčadi dao dodatni vjetar u leđa ovim odličnim neobranjivim udarcem u 24. minuti za 4-2. Nekoliko fantastičnih futsal poteza vidjeli smo na ovoj utakmici, a pokušaj Sesara petom svakako treba istaknuti. A domaćin, umjesto da je stao na loptu i mirno priveo utakmicu kraju, nastavio je pritiskati što mu se osvetio u 32. minuti kada Bošković presjeca dodavanje i gura za Sesara, a ovaj hladnokrvno prolazi Gozija i smanjuje za 3-2. 4 minute kasnije i kapetan Mataja bio je u prilici nakon lijepog oslobađanja od svog čuvara, a Mihaljević pod ko zna koji put ne dopušta povećanje vodstva. Dvoboj Bilića i Mihaljevića vidjeli smo u prvom poluvremenu kada je domaći igrač izašao kao pobjednik, a ovog puta to čini gostujući vratar. Stativu smo vidjeli i u idućem napadu kada je Sesar sjajno prošao po desnoj strani, a domaćim navijačima nakratko je zastao dah. I onda potpuni šok za zeleno-žute. Sudi se četvrti deseterac, Marko Gašpar, odmjeren, precizan udarac šalje u mrežu za veliko slavlje na gostujućoj klupi. Spornu situaciju vidjeli smo na samom kraju susreta koja je izazvala puno negodovanja na tribinama nakon ovog prekršaja u napadu Echavarrie, zbog kojeg su gosti dobili priliku za potpuni preokret. I tko zna što bi bilo da je Gašpar po drugi puta iskoristio ovaj deseterac, a ovako je možda i najpravednije svakome po jedan bod. Ova je utakmica tako okončena sa 8 golova, 9 žutih kartona i 5 deseteraca uz 19 akumuliranih prekršaja. Iduće kolo Futsal Pula će sa četvrte pozicije na tablici otići kod posljednje momčadi prvenstva u spinjače Gimke, dok će Vrgorac nove bodove tražiti protiv branitelja naslova zagrebačkog Futsal Dinama na svom terenu. S nama je Toni Kirevski. Toni, kakva utakmica u Domu sportova? Što reći? Evo šta kažem, ludilo. Utakmica je bila jako zahtjevna, pogotovo Pula je dobar protivnik, puno trči, baš su ono agresivni u napadu, sve. Golmana se ozlijede u početku i onda su nam suci napravili nekih 4-5 faula nepotrebnih, napunili su nas i onda prvo poluvrijeme 3-1, brani se samo da ostane šta manja gol razlika.
Drugo poluvrijeme krećemo, odmah zabijamo gol. Vraćamo se, no opet suci nas pune faulima i opet Pula odlazi na dva razlike, nismo se predavali, bila je volja, želja tu i mislim da smo zasluženo ostali X. Prošlo kolo, velika pobjeda na svom terenu, ovog puta remi, također dobro izboren remi. Sljedeće kolo, veliki dvoboj, Futsal Dinamo dolazi. Ništa, prošle godine u četvrtfinalu play-offa smo ih dobili kući, nadam se da će biti tako i ove godine. Hvala lijepa i sretno. S nama je kapetan domaće momčadi David Mataja. Davide, kakva utakmica? Što reći? Pa da, tvrda utakmica, očekivali smo. Mislim da smo dobro krenuli utakmicu, poveli. I mi da smo kontrolirali cijelo prvo poluvrijeme, imali to vodstvo i bili puno bolji protivnik, imali par šansi za možda otići na još veću razliku, nažalost. A promašim prazan gol, tu gotovo su pola igrališta, još promašimo dva, tri zicera, i da krenemo u drugo poluvrijeme i sve iz nekih naših grešaka, imamo aut, iz našeg auta dobijemo gol, pa napravimo šesti faul, stvarno. Na trenutke izgledamo jako dobro, na trenutke ko da smo pioniri, onda sve se to vrati. Goste kazni i na kraju moramo biti realni, da na kraju realna niks. Mogli su oni na kraju otići na 4-5 i pobijediti, mogli smo mi prije toga otići na 4-5 razlike, na kraju nismo ni mi na 4-5, nisu ni oni poveli, najrealniji na kraju budući. Sljedeće kolo, još jedno teška utakmica vas čeka, uspinjača Gimka. Komentar? Svaka utakmica je teška u Lizi, liga je baš zahtjevna, ima 10 klubova, svi 10, pogotovo kad ideš na gostovanje, nigdje ne možeš upisati bodove. Ali dobro, trebamo se sad rekuperirati, što prije zaboraviti ovo i pripremati se za uspinjače. Hvala i sretno dalje. Hvala vam. S nama je Saša Subotić. Saša, prvo poluvrijeme, 3-1 ste otišli sa zaostatkom, a onda ste se vratili u drugo poluvrijeme. Koje je vaše razmišljanje o ovoj utakmici? Pa je, sigurno prije svega ti ja bih čestitao na drugoj ekipi, na jednoj vrhunskoj utakmici. Mislim da je bilo svega prava jedna ovaj, futsal poslastica, što bi se reklo. Jedino što po mom mišljenju suci nisu bili na razini koji su bili igrači. Ovaj, što se tiče same utakmice, Pula je puno bolje krenila utakmicu. Desila se ima pek sa golmanom koji su zlijedio, dosta nas je to poremetilo na početku. Imali smo nekakav plan sa njim kroz igru nešto napraviti, tako da se nismo snašli, našli smo se rezultate, postegnuli smo za golmano igrače, smo vrlo brzo bili u 5 faula i akumulaciji. Pogledali smo malo prismiriti utakmicu, otisla što manje za ostatko na polovrijeme i na polovrijeme smo se malo sabrali, znali smo da treba jedan gol da uđemo u egal, da će Pula biti nervozna, da im treba ta domaća pobjeda, da ima imperativ. I eto, na kraju sve što se dešavalo, treba to sve pogledati. Mislim, na kraju kad se sve zbroje oduzme, da je remi najrealniji ishod. Sljedeće kolo, još jedna vrlo važna i vrlo teška, mogli bismo reći, utakmica, dolazi Futsal Dinamo. Pa je, evo sad sigurno nakon ove utakmice sigurno će moći na porast samopouzdanje, teško će se golman naporaviti, mislim da je neka ozbiljna ozljeda u pitanju. Dinamo, šta reći o njima, mislim, provadi trenutno, za mene trenutno najbolje djeluju od svih. Jedna je naša možda olakotna kolona što prije toga imaju 3 utakmice u Ligi prvaka. Ali eto, sigurno će biti puna dvorana, znam da će momci dati sve od sebe i da će pokušati doći do pobjede. I evo, još jedan put kapa da poda svim mojim igračima danas i idemo dalje. Ja. Hvala lijepa i sretno dalje. Hvala vama. We are here with the main coach of Futsal Pula, Alvaro Martinez. Coach, what are your thoughts on this game? Well, for me, we lost 2 points. We controlled the situation till the 3-1 and then after we didn't read the situation, especially in the first 5 minutes. We cannot make them believe that they could have the chance to draw again, to make it even. Then after emotions show up, we didn't understand when we have to control the ball, when we have to attack. 5 fouls, again, a little bit of crazy anxiety. And at the end of the game, it was like flipping a coin. It could be on their side, it could be on our side, and this is what we have to understand. We have to control the games to make or to avoid this to happen, because we are home. We need to control. We know that they were good in counterattacks. We knew it. But at the end, we played the second half in their way, and they were better than us. That's it. Next round, another challenging game against Uspinjača Gimka. What are your thoughts on this game? It's going to be a really tough game. Till now, we have 3-4 games. They were all really even. Small details will make the difference. We need to work on these details. We need to work on how the game is providing or needing some situations or avoid another ones.
and we are going to go full ambition. I know they will try to beat us. It's going to be really, really equal. Hopefully we are 40 minutes concentration and we can have the next round for us. Thank you very much and good luck. Thank you.